Dragana Mirković, poznata pjevačica i ikona narodne muzike, nedavno je šokirala javnost objavom da stavlja tačku na svoj brak sa Tonijem Bjelićem. Međutim, kako se ekskluzivno otkriva, iza ovog razvoda stoji treća osoba koja je uspjela da naruši njihovu vezu. Iako su mnogi pomislili da je prevara bila uzrok razvoda, istina je mnogo kompleksnija. Prema informacijama koje je skandal dobio, treća osoba je muškarac blizak Dragani, ali ne i njen ljubavni partner. Umjesto toga on je koristio svoj položaj kako bi utjecao na Draganinu percepciju Tonijevog ponašanja i kretanja. Jedan dobro obaviješten izvor otkriva. Nikako nam nije jasno kako je Dragana tako olako prihvatila nekoga u svom društvu bez temeljnog istraživanja ili razumijevanja njegovih namjera. Taj muškarac je počeo da je obasipa različitim informacijama o Toniju i njegovim postupcima, čak tvrdeći da je Toni bio odsutan 9 mjeseci. Međutim, istina je da je Dragana bila ta koja je bila na turnejama i pripremama za koncerte širom svijeta. Ovaj slučaj naglašava važnost komunikacije i povjerenja u svakoj vezi. Dok su svađe i rasprave dio svakog braka, bitno je da partneri održe otvorenu komunikaciju i da ne dopuste da spoljne osobe utječu njihov odnos. Izvor dalje dodaje, ne možemo usporiti da je Toni imao svoje mane, ali je teško negirati njegovu časnost i poštenje. On nije bio svjestan ni najmanje mogućnosti razvoda. Iako je situacija trenutno napeta, postoji nada da će Dragana i Toni možda pružiti drugu šansu svom braku, s obzirom na to da još uvijek nisu pokrenuli brakorazvodnu parnicu. Ovaj slučaj naglašava koliko je važno održavati zdravu komunikaciju i povjerenje u svakoj vezi. Spoljne osobe mogu imati veliki utjecaj na naše odnose, ali je ključno da se partneri međusobno podržavaju i vjeruju jedno drugom.